U Zagrebu je 11. travnja održana konferencija Algebrinog zavoda za kvalitetu obrazovanja pod nazivom Digitalna transformacija i budućnost obrazovanja. Sudionici, posjetitelji konferencije, dobili su odličan uvid u razvoj digitalne tehnologije i implikacije na osobni razvoj mladih, na svijet rada i na obrazovanje. Pa nama je bio cilj progovoriti o toj temi, ona je buzzword, o njoj se puno priča, ali zapravo kako je pametno integrirati obrazovanje na raznim razinama, od srednjih škola do fakulteta, sveučilišta, nam je zapravo danas zadatak. Čuli smo poglede s raznih strana u jutarnjem dijelu programa i onda kroz radionice zapravo gledali šta svatko od nas donosi iz nekog svog konteksta i iskustva da bi jedni od drugih naučili i da bi sutra imali bolje škole, bolje fakultete i na kraju i bolje društvo sa bolje obrazovanom djecom i mladima. Pa mi smo jako zadovoljni što nas podržava Hrvatska obrazovna zajednica. Evo, na ovoj konferenciji danas nam je bilo 180 ljudi otprilike, predstavnika srednjih škola, visokog obrazovanja i obrazovanja odraslih. I to zapravo znači da ovo što radimo već zadnjih 5 godina kroz Zavod za kvalitetu obrazovanja ima smisla, da ljudi vide neku vrijednost. Konferencija je besplatna, ali ti moraš uložiti značajno vrijeme, de facto cijeli dan da bi proveo sa svojim kolegama i očito sve većem broju ljudi je interesantno doći izmijeniti iskustva. Mi nastavimo nakon svake konferencije i rezultate, zaključke sa radionica i prezentacije podijeliti sa svim sudionicima i to nam se pokazalo do sada kao dobar nekakav pristup u kojem onda svi izvuku najveću vrijednost za svoje ustanove i na kraju za svoje učenike ili studente. Pa nama zapravo ovaj dolazak kolega sa ostalih i sveučilišta i srednjih škola, ravnatelja, prodekana, prorektora, ljudi koji se bave osiguravanjem kvalitete, na neki način je potvrda da neki pristupi, da neka naša razmišljanja koja smo u zadnjih 25 godina ugradili u obrazovanje i pristup koji smo izgradili, da imaju smisla. Jer da to što radimo nema smisla, vjerojatno ne bi danas bili u poziciji u kojoj jesmo. Da li ona mogla biti bolja ili ne, o tom uvijek možemo razgovarati. Ali de facto imamo zaista već zadnjih 25 godina kontinuirani rast i u smislu broja upisanih studenata i zaposlenih, pa na kraju krajeva i kampus i status sveučilišta jesu neki pokazatelj nečega, ali možda najveća povratna informacija da se rade stvari koje imaju smisla je kad vam dođe 180 ljudi, djelomično ako hoćete i konkurenata, djelomično onih koji su iz srednjih škola pa se brinu gdje će njihovi učenici sutra studirati. Mislim da to nešto znači, evo zaista smo na tome ponosni i trudit ćemo se i dalje na sličan način izgrađivati i društvo u kojem živimo, jer na neki način ovu konferenciju vidimo kao neku svoju obvezu da vratimo nešto društvu u kojem smo izrasli. Naravno, svi želimo što bolje i kvalitetnije obrazovanje za dobrobit cijelog društva. Pa bez obrazovanja naprosto se nemamo čemu dobrom nadat i danas je obrazovanje kod nas pod još većim na neki način pritiskom jer imamo sve manje djece, imamo sve manje mladih. Generalno nismo kao društvo u stanju niti studente, niti strane radnike uvesti koji su već visoko obrazovani i ono što uspijemo sami napraviti kroz naše srednje škole i fakultete u smislu izgradnje razine i znanja i kompetencija i vještina, ako hoćete, je prediktor i pokazatelj kako ćemo živjeti u budućnosti. I tu je na nama iz obrazovanja puno veći naglasak nego je bio ikad prije, jer naprosto broj onih koji ulaze u sustav obrazovanja se u 10 godina smanjio od 10-20%, ovisno o kojoj razini gledate. To je ogroman gubitak u kratkom vremenu i mi naprosto kao društvo nećemo moći servisirati one svoje osnovne društvene funkcije ako ne krenemo kvalitetnije nego do sada proizvoditi visoko obrazovane mlade ljude ili kvalitetno obrazovanje, čak i ako nakon srednje škole idu na tržište rada, nije sve jedno da li znanja i vještine koje će donijeti na to tržište rada su neka koja će ih staviti u dobre karijerne pozicije ili nisu. Razvoj digitalnih tehnologija, pa tako i umjetne inteligencije, uvelike utječe na živote mladih ljudi, na sve naše živote, pa tako utječe i na odgoj i obrazovanje. Naime, digitalna tehnologija i umjetna inteligencija daju nove izazove za ovaj model obrazovanja koji imamo. Samo da opišem kako ja vidim taj model. On je i dalje fiksan, on je takav da postoji neka zgrada, bilo da je fakultet, škola, da je škola počinje ili fakultet u zadano vrijeme i da se očekuje od mladih osoba da linearno prolaze kroz taj sustav. Također, taj model je zasnovan i na tome da postoji jasna predmetna usmjerenost, da se najčešće ocjenjuje samo ono kad je nešto naučeno, a hrvatski sustav odgoja i obrazovanja i dalje zapravo karakteriziraju činjenice. Toliko ih je da ih ima i previše. U doba kad svaka mlada osoba ima pametni telefon,
kad svako može na taj ChatGPT i na druge modele umjetne inteligencije, postavlja se pitanje može li taj model zapravo odgovoriti izazovima koje postavlja digitalna tehnologija i umjetna inteligencija. Moj odgovor je jasan da ne može. Stoga treba promijeniti školu. Škola se može promijeniti na različite načine. Ono kako ja vidim promjenu te škole jest da bi u toj školi dalje trebalo poučavati i stavljati naglasak na fundamentalna, temeljna znanja i vještine, ali njima pridružiti neke stvari koje možda nisu prisutne u hrvatskoj školi. Te su da se mlade ljude pouči kako rješavati probleme i donositi odluke, da ih se pouči kako kritički misliti, da ih se pouči i da ih se razvije kako da budu kreativni i inovativni, ne u umjetnosti, nego i ovim prirodoslovnim predmetima i informatici, da ih se pouči kako se uči od prvog razreda osnovne škole. Bilo bi super kad bi takva škola bila da se tamo uči kako se komunicira i surađuje, kako se koriste različiti jezici od kojih su neki programski jezici, ali i umjetnički jezici, da ih se uči i poučava kako da upravljaju svojim obrazovnim i profesionalnim putem. Na kraju bilo bi super da ih se uči kako da upravljaju sobom i povežu se s drugima i ono što je vrlo važno da budu aktivni građani. Takva škola bi mogla odgovoriti zahtjevima trenutka u kojem živimo. Ja sam siguran da bi u takvoj školi učenici bili motiviraniji, a da bi i nastavnicima koji rade s njima bilo ljepše raditi. A svakako je zanimljiva i uloga umjetne inteligencije u obrazovanju. Yeah, the use of AI in education has been researched for 40 years. But in the past 18 months, it's gone really, really quickly. And we have now lots of experts who have appeared, who we've never heard of before. And so there's an awful lot being said about the wonderful things that AI, particularly generative AI, is going to bring to education. And, you know, there's no doubt that education can benefit, and education needs to adjust and exploit AI for the best. But the problem that I see is there is too much excitement. There's too many big claims without any justification. And so the question of, you know, how can AI help education? We're really not tackling that really, really important question. And instead, we're reacting to the tools that are appearing day by day. We live in a world now where AI is around us all the time in different ways. And it's really important for me that all students need to be aware of that, but not just aware of what they are and also aware of how they work and how they don't work. Also aware of the impact that these tools can have on them as individuals, but their schools or colleges or universities, on society more general. And I think the way we do that is by supporting our teachers, because our teachers have suddenly been thrown into this world and they haven't had the support or the training to help them navigate this new world. And that's where a huge focus needs to be, to ensure that our teachers are able to stay in control of the technologies that they want to use to support their teaching for their students. I think that's fundamentally important. So we need to focus on not only how the tools work, but what the impact is, the ethical consequences, how it might empower or disempower teachers, student agency, helping students to do what they need to do and wish to do. And I think one of the problems is that these tools often build upon some poor starting points. So a lot of people think that education is about transfer of knowledge from teachers' heads to students' heads, and it's not. That's part of the deal, but that's certainly not what it's all about. I think it's really important that teachers get the opportunity to discuss ideas, to be exposed to new ideas, to learn about the possibilities but also the challenges, which is why conferences like this one today are so important. To put these ideas in front of teachers. Teachers are still the most important part of an education system. Without human teachers, we go nowhere. So, yeah, conferences like this, I think, can play a really important role in helping ensure that in education, we use AI for the right reasons to do the right things.